Pande su dosta ovak samozatajne životinje, vole se odmarat na drveću. I naš timaritelj će doći u jednom trenutku nahranit našeg Emu i Popija, to su naše crvene pande. Papa iz Rokice, papa je, vidiš? Isuse, gdje ti je Lemo doma pandu? Ovo je druga, da. A ono što najviše vole jeste zapravo lišće bambusa, tako da će im to uvijek biti svježe ponuđeno. Različite hranilice koje ćemo kroz iduće dane dati našim crvenim pandama. Njih ćemo isto raditi od recikliranog materijala. Krivo si zalijepio. Super, pa sve će izvrati. Ja želiš ti rep napraviti? Rep se već. Naravno.